sportske vijesti. Pobjedom protiv Rovinja 2:0 nogometaši Dubrave kolo prije kraja prvenstva treće Hrvatske nogometne lige Zapad osigurali su postanak u trećoligaškom društvu. Mrežu gostiju načeo je efektnim pogotkom Davor Kanjuk u 50. minuti, a 13 minuta kasnije točku na i stavio najbolji strelac Dubrave ove sezone Serafin Palić. Nakon susreta Davor Kanjuk nije krio veliko olakšanje ovom pobjedom. Pa je istina, mi smo znali da smo bolja momčad od njih, ali to je trebalo pokazati danas na terenu. Bio je teško vrijeme, težak teren, ali na kraju pokazalo se, kao što sam rekao, da smo bolji i zasluženo smo pobjedili 2:0. Evo, taj je tvoj pogodak kao da je prelomio utakmicu. Pa moglo bi se tako reći, ali nije ni manje važan od Palića gol koji je potvrdio pobjedu za 2:0. Sada da kažem, ušlo mi je u rašlje nakon dugo vremena i evo, svi smo presli. Ovaj glavni cilj je ostvaren, sada slijedi gostovanje u Novalji. Pa dobro, da, idemo i tamo opet po pobjedu. Ako možemo uzeti 3 boda, zašto ne? Ali svoj cilj smo napravili, ostali smo u ligi i sad možemo sretnije ići tamo. Inače, prije susreta navijači Dubrave, popularni Rebelsi, proglasili su Juricu Mihovca za najkorisnijeg igrača u ovoj sezoni, koji je trofej ljubičasti heroj posvetio cijeloj ekipi. Vidno zadovoljan i s pogledom prema budućnosti kluba bio je predsjednik Dubrave Zvonko Paclik. Početak sezone prvoligaške od prvi puta u trećoj ligi nakon dugo vremena bio je dobar start, međutim osjetilo se da smo ostali bez 5 igrača, vrlo važnih, bilo je tu i ozljeda, možda i neki nesreća i koje kakve okolnosti. Nažalost smo se doveli u situaciju da eto u predzadnjem kolu osiguravamo opstanak. Naravno svi smo sretni, ali to znači da se moramo svi skupa skupiti glave i reorganizirati da više nikad ne dođemo u situaciju što se tiče organizacije i nekakvih odnosa i sa gradom oko igrališta i ovdje terena, ali unutar kluba. Evo, mogu najaviti skupštinu da bi trebala biti uskoro prije ljeta, da se pripremimo onda onako kako treba i za sljedeću sezonu, ali i za predstojeći turnir Oluja i za sve ostalo što nam predstoji. Dubrava će sezonu završiti sljedeće subote gostovanjem u Novalji.